šta bilo, ubi neko nekoga. Znači, Robert Čusek, ravnatelj Centra za socijalnu skrb Ivanec. Evo, gospodine Čusek, što se uopće dogodilo, kakva je trenutačna situacija, što se dešava u centru? Dogodila se jedna krizna situacija, znači djelatnici Centra za socijalnu skrb napadnuti su od strane našeg korisnika koje tijekom jutra smo u toj obitelji imali poduzimanje žurnih mjera i u toj obitelji smo izdvojili 4 djece. Tako da, evo, u 9.20, znači, to dvoje roditelja se uputilo i došlo je na centar, pokušavalo je nasilno ući u prostorije centra, to nisu uspjeli. Zatim su razbili vrata na ulazu i u prostor bacili zapaljivu tekućinu. Znači, nastal je požar koji je intervencijom brzom djelatnika ugašen, ali je strašna panika i totalni kaos je zavladao među djelatnicima. Koliko je ljudi bilo u sobi, kako je to izgledalo, jesu li oni dobro, vaši djelatnici? Znači, trenutno, znači, Centar za socijalnu skrb djeluje, znači, kroz dva odjela i, znači, podijeljena na dva kata. Znači, situacija, ta krizna se odvijala na katu, znači, na koji odjel za djecu, brak i obitelj, znači, djeluje i trenutno je bilo 10 zaposlenika u tom prostoru. Kako su oni? Oni su svi vidno potreseni, pod šokom su, jednostavno, se ih je to zateklo. To su aktivnosti koje smo danas provodili u opisu naših poslova, provodimo ih, neću reći svakodnevno. Takvih mjera nije određenih godina bilo, takvih postupanja do sad u zadnjih par godina nije bilo, ali nažalost to su nužne mjere kako bi se zaštitio život i sigurnost djece koju smo danas smjestili u domiteljsku obitelj. Ali evo, nažalost, sve to je rezultiralo napadom na djelatnike centra i evo, na svu sreću, završilo je bez fizičkih i tjelesnih posljedica, ali evo, nažalost, materijalna šteta je ogromna. Znači, emocijalno psihičko stanje, mnogo su to kolegice, znači, djelatnice su u šoku i pitanje kako će uopće moći nastaviti u ovom kraćem nekakvom periodu djelovati i raditi. Treba se vratiti na ta radna mjesta i opet nastaviti sa istim poslom. Dajte mi recite, jeste li imali zaštitara, imate li ovdje sve potrebno što se tiče sigurnosnih? Imamo sve sigurnosne elemente, znači i zaštitarka je tu, znači i govorio sam, znači vrata su zaštićena da se ne može ući, znači osim na silu, znači brava je sigurnosna, znači može se ući samo putem šifre ili kartice, znači niko neovlašten ne može ući, znači a u prizemlju znači je fizički zaštitar tjelesni koji je prisutan, koji je reagirao u sekundi, ali evo, to je bio jednostavno moment koji je trajao možda to lupanje i to nasilno ulaženje kojih 30 sekundi, minutu. Znači, pitanje je da li je neko bil i prisutan u tom trenutku, kako bi ta osoba prošla, da li je neko pokušavao spriječiti taj nasilni ulazak, da li ne bi ta osoba bila uzlijeđena ili napadnuta od strane. Bojimo se i evo, ne znamo kje se i nakon toga može desiti. Ne? Jeste li nekad problema s tom obitelji, sa tim gospodinom? Sa tom obitelji nikad nije bilo takvih nasilnih ispada. Jedan, nisu bili suradljivi, nisu surađivali, nisu slušali savjete, znači stručnih radnika, ali takvih situacija od sve strane obitelji nismo doživjeli. Rekli ste da je hitno bilo oduzimanje djeteta, čemu su tu? Pa radilo se o grubom zanemarivanju djece, znači mi smo dobili informacije od strane škole, ali to je obitelj, znači dvoje djece su školski polaznici, znači ne izvršavaju školske obveze, znači ne obavlja se higijena, znači nekakav odgoj i rast te djece je ugroženi, znači mi smo se uključili određenim mjerama, znači pomoći i podrška, ali te mjere nisu polučile rezultata i znači unatoč savjetima, podršci, oni su zapravo branili pristup, znači stručnim suradnicima, vanjskim suradnicima, uopće ulazak u obitelj. Ne, onda nismo znali što se dešava u obitelji i bili smo zabrinuti za sigurnost, zdravlje i život te djece. Kažete grubo zanemarivanje, je li bilo fizičko zlostavljanje? Ne, to nismo potvrdili, to nismo u ovom trenutku, nije bilo prijava, djeca se nisu izjasnila da bi ih roditelji fizički kažnjavali ili tuči. A što kasnije obradom i to ne znamo, ne isključujemo. Rekli ste da je došao bračni paračnik, suprug, dakle djece. A samo je suprug uključen?
Da, ne, oboje su uhićeni, oboje su znači pokušali nasilno ući u prostore. Je samo na kraju, ako može, da li ste ikad imali već nekakav takav sličan slučaj ili ovo sad? Ne, ovo je najgori slučaj napada i najteži koji smo do sad imali. I ovom prilikom zahvaljujem svima onima koji su iskazali empatiju i podršku, koji su nas nazvali. Evo, zahvaljujem i dožupanici i pročelnici za zdravstvo, socijalnu skrb, koji su eto, nas i posjetili i pružili nam podršku i u materijalnom smislu i u psihosocijalnoj podršci. Napravo, svi mi moramo dalje nastaviti raditi, tako da svima njima zahvaljujem i evo, spala veliko svima koji vode brigu i koji nam na bilo koji način žele pomoći da možemo dalje nastaviti ovu struku i evo, našu misiju pomoći i podrške svima. Evo danas su oko 9.25 sati, muškarac starosti 40 godina, došao je u prostor Centra za socijalnu skrb u Ivancu na prvi kat zgrade, gdje je razbio staklo na vratima i bacio staklenku sa zapaljivom materijom. Tom prilikom na sreću nastala je samo materijalna šteta, ozlijeđenih osoba nije bilo, potom se odaljio vozilom. Brzom reakcijom policijskih službenika osoba je pronađena, uhićena i prevedeno službene prostorije policijske postaje Žganec, gdje će se nastaviti kriminalističko istraživanje. Samom događaju prethodilo je službeno postupanje djelatnika Centra za socijalnu skrb u vidu pravne zaštite iz obiteljskog prava djece. Kaže gospodin da su dvoje bili, muž i žena, napali, sad je uhićen samo... Jel tragate za ženu? Kriminalističko istraživanje je u tijeku, znači radi se na tome, roditelji su kod nas na obradi, uhićeni, tako da se dalje nastavlja rad. Moguće da bude još uhićenih. Da.